Odbojkaši Šijok Hvidre polusezonu u prvenstvu skupine Sjever u konkurenciji 9 ekipa završili su na 4. mjestu sa 6 ostvarenih pobjeda i 2 poraza. No Osječani su izborili ligu za prvaka koju će igrati sljedećeg proljeća. Isto tako u Kupu Hrvatske, inače memorijalnom posvećenom svim stradalim žrtvama Domovinskog rata, Hvidra je osvojila 2. mjesto. Uvjerljiv je Zagreb u svim natjecanjima jer je to momčad koja je pojačana strancima, igračima iz Bosne i Hercegovine koji su nastupali i za prvaka Europe. Nama je najveći nedostatak na početku sezone bilo nedostatak igranja utakmice. Mi smo zadnju utakmicu kao šestorka sjedili u zadnjem kolu u Zagrebu i ta 4 mjeseca neigranja ostavili je trag. Osječani su tako najtrofejniji hrvatski klub, dakle već 3. sezonu bez trofeja, pa su odlučili napraviti iskorak u poboljšanju kvalitete. Prioritet će dakle biti pojačavanje igračkog kadra, ali za duže razdoblje. Vidjeli smo zapravo da ovako više ne možemo, da moramo ići na pomlađivanje i da što više privučemo novih članova. Jer vrijeme radi svoje, mi smo sve stariji, deblji, više nema toliko zapravnih motiva. Jednostavno moramo privući nove članove i ići na pomlađivanje. Stoga u klubu pozivaju sve mlade osobe pa i one starije s invaliditetom da se priključe treninzima. Osnovana je i ženska ekipa koja će, ako se uskoro omasovi, također pristupiti natjecanjima u ligi. Vrata su širom otvorena za ovaj iznimno zanimljiv i zdrav sport koji je pokazao kako unatoč tjelesnom nedostatku za njega nema prepreka.